Y ahora, como punto central de esta reunión, voy a dar la palabra al representante de los militares croatas que nos visita, el señor Krunoslav Samojanec, quien les va a presentar un poco la historia de esta organización. Nos van a mostrar una película sobre los acontecimientos de la guerra patria en Croacia y después podemos hacer unas breves preguntas para aquellos que deseen un poco más de aclaración sobre algunos temas. Sada kao glavna točka našeg sastanka dajem riječ bojniku Krunoslavu Samojanecu koji će nam govoriti o Domovinskom ratu i koji će nam prikazati jedan film gdje ćemo moći vidjeti neke interesantne stvari o tim danima. Dobar dan svima. Evo, ja ću pokušati ispred ovog cijenjenog skupa. Na početku moram reći da nisam profesionalni voditelj, pa ako negdje i pogriješim u nekim stvarima, nemojte mi zamjeriti. Ali evo, ja ću vam ispričati priču, odnosno pokušati ispričati priču na način kao što je to i u ovom trenutku predstavljeno ovdje. Prvo mjesto zahvalio bi domaćinu koji nas je riječima dobrodošlice, toplim riječima dobrodošlice pozdravio. Isto tako gospođi Miri Martinez, veleposlanici Republike Hrvatske u Buenos Airesu, odnosno u Argentini, što je isto tako znala prepoznati i omogućiti na neki način svojom suradnjom i suradnjom svojih djelatnika naš dolazak i boravak ovdje u Argentini, koji je tek počeo. Mi smo tek praktički 5. dan u Argentini, čeka nas još 19 dana do naših povratka. Obići ćemo Kordobu, obići ćemo Rosario, hrvatske klubove i hrvatske domove u ta dva grada, gdje isto tako znamo da ima vas, hrvatskih iseljenika u Argentini, i pokušati prikazati dio Domovinskog rata, početak sam, kako je stvarana Hrvatska vojska, kako su stvarani naši dragovoljci, naši branitelji koji su krenuli. Gospođa Mira je krasno kazala, mi nismo bili profesionalna vojska, mi smo se od doma, od kuće uputili, a priliku ćete imati vidjeti na ovim panoima, ukupno ih ima 32, da smo krenuli u tenisicama, hlačama, poznato zvanim trapericama i majici. Bez oružja, razoružani, znamo ko je to učinio, još ćemo naravno i ponoviti. I bilo je teško, ali bilo je slavno. Dokaz toga smo mi ovdje što stojimo pred vama i što smo došli pokazati barem jedan dio toga. Evo, ja ću službeno, ovo je mali uvod, ja ću službeno pozdraviti domaćina, predsjednika Hrvatskog doma u Buenos Airesu, gospodina Anđelka Juruna i njegovu suprugu Seku, potpredsjednika gospodina Domagoja Galinovića i direktora gospodina Domagoja Vlahovića, kao i predsjednicu Centra hrvatskog umirovljenika gospođu Mariju Beralić. Poseban pozdrav naravno gospođi veleposlanici i njezinim suradnicima, gospodinu prvom tajniku Borisu Bardulinu i drugom tajniku gospodinu Domagoju Prosoliju. Isto tako naravno pozdravljam i počasne konzule iz Kordobe i Rosarija, gospodina Nikolu Nakića i gospodina Dražina Antuna Juragu. Naravno, posebna nam je čast i zadovoljstvo što ovdje s nama su i predstavnici veterana argentinske vojske, predstavnici Združenog stožera, pukovnik Talje, pukovnik Salaveri Fernandez i major Perez Torres. Ja se nadam da sam dobro izgovorio. Poseban pozdrav i njima. Oni su nas inače imali priliku primiti u njihovim prostorijama u Združenom stožeru argentinske vojske. Naravno, poseban pozdrav našim predstavnicima katoličkog središta Sveti Nikola Tavelić, gdje smo imali priliku biti na misi.
i njegovom voditelju fra Padre Josi ili fra Josipu Peraniću, kojeg nema sada s nama, ispričao se, ali s nama je zato Frane Milanović Litre i njega posebno pozdravljam. Ja ću se predstaviti na početku i ukratko kazati na koji način smo zamislili ovaj naš trenutak. Čuli ste, ja sam Krunoslav Samošćanec, vojnik sam u mirovini, a voditelj sam ove naše brojne delegacije ratnih dragovoljaca, odnosno ratnih veterana iz Domovinskog rata. Ujedno sam i potpredsjednik udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata u Republici Hrvatskoj, gdje je predsjednik general Đuro Dečak, vjerojatno ste čuli za njega. Mi imamo u Hrvatskoj trenutno preko 200.000 članova. Jedna smo od najbrojnijih i mogu reći najorganiziranijih udruga. Udruga koja u svom dosadašnjem radu i dugogodišnjem radu i djelovanju veliku pozornost posvećuje očuvanju temeljnih vrijednosti Domovinskog rata i zahvaljujući nama, odnosno ovim ljudima tu koje vidite, hrvatskim braniteljima, dragovoljcima i veteranima iz Domovinskog rata, koje ću osobno predstaviti isto tako danas u ovoj prezentaciji i kazati nešto o njima i o njihovom ratnom putu. I naravno, zahvaljujući našem Ministarstvu hrvatskih branitelja u Republici Hrvatskoj, kao glavnom pokrovitelju koji je osiguralo naš dolazak i boravak ovdje među vama, danas imamo priliku po prvi puta po meni predstaviti jedan jedinstven projekat, to jest prikaz tema iz Domovinskog rata, i to kroz, ja ću reći ovako, tri neke cjeline, tri dijela ili tri načina. Jedan je prikazivanje dva dokumentarna filma koja ćete imati prilike sada vidjeti nakon ovog mog uvodnog govora. Jedan traje 9,5 minuta i možda je više, reći ću, vojnički. Nema scena stradavanja, ranjavanja, ali ima scena koja će vas se dojmiti, ima govora naših generala, naših čelnika u Hrvatskoj državi tih godina, koji će sigurno ostaviti snažan dojam na vas.